Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedno izdanje Zoom Zagreb emisije. Večerašnja tema tiče se gradskog proračuna, konkretno manjka u gradskom proračunu koji je premašio sada milijardu kuna. Za početak pogledajmo uvodni prilog pa ćemo čuti par riječi o samoj temi. Prošlogodišnji manjak u gradskom proračunu iznosio oko 400 milijuna kuna, a kada se tome doda gotovo 630 milijuna kuna manjka iz 2018. dolazimo do brojke od preko milijardu kuna. Zabrinjavajući podaci dali su se iščitati iz internog dopisa kojeg je pročelnica Gradskog ureda za financije Danijela Juroš-Pečnik prošloga tjedna uputila vodstvu grada, koje je zatim, između ostalog, prstom uprlo u porezne reforme kako aktualne, tako i prijašnjih vlada. Nije Zagreb na koljenima, mnogi bi to željeli, ali Zagreb je krava muzara zadnjih 12 godina, svih vlada koje su prodefilirale, tako i ova, ali mi smo to preživjeli gore dane, preživjet ćemo i ovo. Prihodi od poreza na dohodak čine cirka 3/4 gradskih prihoda. Sve porezne reforme išle su u smjeru poreznog rasterećenja plaća građana i gospodarstva, što se istovremeno negativno odrazilo na najvažniji prihod grada, priopćili su iz Ureda za financije. Da smo od 2007. do danas ostali bez negdje 9 milijardi kuna za fond izravnanja. To se prije 90. zvalo fond za nerazvijene. To je prva rečenica. Druga rečenica. Da smo redistribucijom poreznih stopa od 2008. do danas ostali bez cirka 5 milijardi kuna. U petak će, kaže Bandić, gradskim uredima, zavodima i službama dati nalog o 10%-nim uštedama. Tvrdi kako bi to trebalo biti dovoljno da se ni jedan gradski projekt ne dovede u pitanje, da se ne smanje socijalna davanja i da se ne poveća cijena javnih usluga. Napravit ćemo da na način da sve urede, zavode i službe i sva trgovačka društva primoramo da se ponašaju još racionalnije, još domaćinskije, a najbolji socijalni program je usvajanje prostorno-planske dokumentacije i GUP-a kao abecedarija za nove investicije i nova radna mjesta. Ne može ništa Zagreb izvući ni Hrvatsku nego investicije i nova radna mjesta. Šesto, kad usvojimo GUP, već smo uštedili 50% ovih gubitaka. No, oporba u to baš i nije uvjerena, te ističe kako problem proračunskog manjka nije od jučer i da su na njega već ranije upozoravali, ali očito bez uspjeha. Građanima ostaje nadati se da voda koja na izgled nezaustavljivo raste, ipak neće doći do grla. U studiju pozdravljam naše goste, sve redom gradske zastupnike koji su nam se večeras odlučili pridružiti. To je gospođa Marijana Sumpor, gospodin Tomislav Stojak, gospodin Davor Filipović, da ne kažem krivo ime, i gospodin Vladimir Ferdelji. Dobro vam večer i dobrodošli. Čisto da napomenem na početku, mi smo tražili nekog iz stranke Bandić Milan da dođe, oni nažalost eto se nisu mogli priključiti emisiji danas, ali zato imamo vas, ne sumnjam da ćete nam dati vrijedne inpute, da tako kažem, u ovu temu. Za početak, evo ukratko, bi volio čuti od svakog od vas kako gledate na ovaj manjak u proračunu koji je sad prešao milijardu kuna. Gospođo Sumpor, Par uvodnih riječi. S obzirom na gledatelje, da odmah spustimo to na razinu obiteljskog budžeta. Znamo kad nam nedostaje novac. Ili premalo zarađujemo, ili smo previše trošile. Ja mislim da u gradu Zagrebu nemamo problem toliko izraženo u manjku zarada, s obzirom da imamo prirez od 18% i nema trenutno ekonomske krize. Znači, čak se traže radnici da popune radna mjesta. Znači da imamo problem pretjeranog trošenja. I to je zapravo temeljni rezultat kada vidimo da je manjak od milijardu kuna nije mali iznos. I rezultat je niza zapravo loših odluka. Gospodine Stojak. Pa, znate, svaki proračun je zapravo dokaz sposobnosti ili nesposobnosti planiranja. Dakle, ovdje u Zagrebu, posljednjih pogotovo nekoliko godina, očito je da je problem
sa planiranjem. Ili je ono nerazumno, neracionalno, ili je ono utemeljeno u nekim zbilja stvarno dobrim namjerama razvoja Zagreba, ali se nije bazirano na novcima koji su na raspolaganju. I to je zapravo, ja mislim, cijela mudrost ovoga, ali znate, vrlo je teško oteti se dojmu kada slušate gradonačelnika kada ovako govori o poreznim rasterećenjima koje su se provele u ovoj državi, bez obzira koja je vlada bila na vlasti u posljednjih 10 godina, ne mogu se oteti dojmu da zapravo gradonačelnik ide onako stalno glavom kroz zid. Dakle, on puno dela, puno toga privređuje Zagrebu, ali uvijek mu netko sa strane to uzima. Kako je rekao, krava muzara je Zagreb. Nitko ne želi, kao što je to rekao gradonačelnik, da mnogi žele. Ja sam uvjeren da nitko ne želi da Zagreb bude na koljenima. To nitko ne želi. Ali da se treba racionalnije i puno pametnije upravljati sa trenutnim proračunom u iznosu od gotovo 8,5 milijardi izvornih proračuna, to svakako je nužnost, a to nažalost iz dana u dan pokazujemo i zadnjih 2 mandata od kad sam ja u Skupštini, gdje mi svi većinom koji smo i tada bili govorimo da nije nešto dobro u gradskom planiranju proračuna, to je sada dokaz i ovih milijardu kuna minusa. Gospodine Filipović, evo kako gradski HDZ gleda na ovaj manjak? Evo, ja se na početku moram osvrnuti na ovu tezu gradonačelnika Bandića kako su porezne reforme naštetile gradu Zagrebu, pa i porezne reforme koje je provela vlada premijera Andreja Plenkovića. To je u potpunosti promašena teza, a uporište u tome nalazim upravo u proračunu grada Zagreba. Naime, kada pogledate primjerice prihode od poreza na dohodak i prireza porezu na dohodak, oni su u 2018. godini u odnosu na 2017. godinu rasli za gotovo 15%. U prvih 6 mjeseci 2019. godine u odnosu na isto razdoblje u 2018. godini rasli su za skoro 9%. A u planu za 2020. godinu rast tih poreznih prihoda je planiran od 7%. Prema tome imamo kontinuirani rast tih poreznih prihoda. Rast tih poreznih prihoda posljedica je gospodarskog rasta, posljedica je rasta plaća i većeg broja zaposlenih. Na takav način širite poreznu bazu, a za taj kontinuirani gospodarski rast je zaslužna upravo vlada premijera Plenkovića. Prema tome, ta teza da je porezna reforma naštetila gradu Zagrebu, još ću jedan put istaknuti, je u potpunosti promašena jer porezni prihodi rastu. Nadalje, izmjenama zakona o porezu na dohodak, u tim izmjenama grad Zagreb u raspodjeli poreza na dohodak sada dobio 83%, a prije dobio 82,5%. Znači i to je išla porezna izmjena u korist grada Zagreba. Također moram naglasiti kako je došlo i do promjena poreznih stopa, pa se tako sada porezna stopa od 24%, koja se nekada obračunavala na plaće do 17.500 kuna, sada obračunava na plaće do 30.000 kuna. Prema tome i na takav način, osim što su se ljudi visoko obrazovani zadržali u našoj domovini, porasla su primanja tih ljudi. Kada vam rastu primanja, jednostavno imate više novca koji se ide u smjeru potrošnje. Kad se nešto više troši, jednostavno to vuče za sobom veću potražnju za proizvodima i uslugama, a poduzeća da bi mogla isporučiti proizvode ili usluge moraju zapošljavati nove ljude. Prema tome, tako se širi porezna baza i sve i dio toga naravno dolazi u proračun grada Zagreba. Prema tome, porezne reforme su isključivo djelovale, govorimo o poreznim reformama koje je provela vlada premijera Plenkovića, za dobrobit svih sugrađana našega grada. Nadalje, kao što je to kolegica Sumpor točno rekla, proračun se može promatrati kao kućni budžet. Znači imamo ono što možemo zaraditi, odnosno uprihoditi, da budem precizniji, i ono što trošimo. Na koji način grad Zagreb može djelovati na prihode? Može djelovati da povlači sredstva Europske unije. To je ono što se radi dobro posljednjih godinu i pol dana. Tu je napravljen jedan radikalan zaokret. Možemo vidjeti rotor koji je nedavno pušten u funkciju, financiran je sa 320 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Tu su još brojni projekti koji su u tijeku. Primjerice i dječja bolnica Srebrnjak, potpisan je ugovor za 432 milijuna kuna. HEP će investirati 573 milijuna kuna bespovratnih sredstava u vrelovodnu mrežu. Prema tome, to je ono što se događa na prihodovnoj strani. Gdje još možemo podići prihode? Možemo ih podići na način da bolje koristimo gradsku imovinu. Više puta sam
u skupštinskim raspravama upozoravao da se gradska imovina mora koristiti efikasnije. Primjerice. Doći ćemo evo i do toga. Hvala vam za sada da čujemo i gospodina Ferdelija. Kako on gleda na ovaj manjak u proračunu? Pa on je logičar. Na njega već upozoravamo. On nije nastao danas. On nastaje cijelo vrijeme upravljanja gradom na ovaj način na koji upravlja gospodin Bandić. 4 su ključna područja u kojima su ostvareni ti povećani troškovi potpuno neracionalni. Jedno je pretjerano zaduživanje. Njega zaobilazi spojenim posudama Zagrebačkog holdinga i gradske uprave u kojem se holding zadužuje jer nema ograničenja, a grad vraća kroz dugoročne najmove te dugove. Naravno, kako se sve više zadužuje, a dug je dosegao već razinu jednog proračuna, onda su i godišnje otplate tih dugova sve veće i veće, pa su troškovi veći. Drugo je neracionalno poslovanje i uprave i holdinga i poduzeća. Dakle, tu se u stvari jedan veliki broj imamo neracionalno zaposlenih ljudi. Dakle, mi znamo da je holding jednako funkcionirao i sa 2000 ljudi manje nego što ih ima danas i tako dalje i tako dalje. Dakle, to neracionalno zapošljavanje s jedne strane povećava troškove rada u gradskoj upravi, a s druge strane povećava cijene komunalnih poduzeća koje onda svoje poslove da bi obavile naplaćuju sve više i više toga gradu. Treće područje su Bandićevi predizborni takozvani potezi. Ne, jedan od najpoznatijih su odgojiteljice. Dakle, to je kvazi demografski potez koji koristi oko 4.500 ljudi. A ovaj cijeli banjak... Mislite mjera roditelj-odgojitelj? Da, roditelj-odgojitelj. Da, cijeli ovaj banjak od preko 1 milijardu kuna, to će u 4 godine koštati samo roditelji i odgojitelji. Dakle, ta mjera da nije donesena prije 4 godine, ne bi uopće bilo manjka. Da ne kažem da kako funkcioniraju jeftine karte od 4 kune, naime onda Zet povećava gubitke, pa onda Zagreb povećava subvencije, pa su subvencije povećane na 540 miliona, dakle za 40 miliona radi jeftinih karata, pa onda gradimo žičaru, pa se Zet zaduži, pa Zagreb poveća subvenciju za novih 90 miliona i tako dalje i tako dalje. I četvrto područje je područje u kojem su naši kooperanti koji rade za Zagreb, rade po nerealno visokim cijenama. To su takozvani, neki ih nazivaju kumovi, neki nazivaju, dakle, oni su uglavnom, to su oni zahodi poznati po 11.000 eura kvadrat i one nadstrešnice nad autobusima. Dakle, i čitav niz poslova koji se obavlja po neracionalno visokim cijenama koje Zagreb plaća. Ja se slažem tu sa gospodinom Bandićem da neće biti nikakvih velikih potresa, niti poplava u Zagrebu i neće Zagreb biti na koljenima. Zagreb jednostavno neće ostvariti i realizirati kapitalne objekte koje bi trebao realizirati, pa mogu poručiti sad našim stanovnicima da tamo u Stenjevcu nećete dobiti bazen, da nećete dobiti dom zdravlja, nećete dobiti niti osnovne škole koje su predviđene, onih 10 i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedan čitav niz kapitalnih objekata se neće realizirati. To je prva ušteda. Apsurdno djeluje činjenica da jedino GUP može izvući Zagreb. To je, dakle, vrlo vješti spin koji gospodin gradonačelnik ovako samo servira. Naime, poznati Manhattan ili lopata ili kak zabijena u zemlju ili kak to sve ne nazivaju, to se ne može desiti u sljedeće 2 godine. Dakle, to se sasvim sigurno neće odnositi na kratkoročne ove gubitke i oni se neće pokriti iz tog područja. Ako gradonačelnik može narediti da se za 10% svi pročelnici smanje troškove, pa samo se upitajte zašto su do sad bili takvi. To je između ostalog, evo, gospođo Sumpor, s obzirom na sve navedeno, znači grad nam se ne pokriva, da se tako izrazimo, onoliko koliko je dug.
Znači, iz svega ovoga što smo sad čuli, zapravo svako od nas je dao upravo komentar na tu temu da se dugovi gomilaju i to posljedicom loših poteza. Možemo krenuti sa naknadom za roditelje odgojitelje. Znači, to je naknada koja je udar na gradski proračun koji je progresivno raste. Jer ako želimo da ta mjera bude uspješna, znači da će biti sve više i više korisnika. A to znači da kroz neko vrijeme od 5-10 godina to će biti više struki zapravo trošak za proračun, a ne manji. Znači, samo sa jednom jedinom mjerom. A šta smo s tim mogli napraviti? Znači, u jednoj godini se 400 milijuna kuna utroši na tu jednu mjeru. A samo 80 milijuna kuna bi trebalo da svi roditelji djecu pošalju u vrtić, a da ne moraju platiti ništa. Znači, besplatan vrtić bi mogao biti realiziran sa 1/5 tog iznosa. Roditelji bi mogli ići raditi, doprinositi gospodarskom razvoju grada, biti aktivni, zarađivati, podizati samopouzdanje, vlastitu vrijednost u obitelji itd. Gospodine Stojak, evo, kako vi gledate između ostalog na ovu mjeru roditelj-odgojitelj? Čuli smo od gospođe Sumpor, znači samo za ovu godinu je sad 400 milijuna kuna. Prošla, ako se ne varam, je bilo 370, već su projekcije za iduću godinu. Čak su smanjili fiktivno iznosi, jer nema novaca. Planirano za 2020. godinu. S time da nemojte zaboraviti da je ona krenula, znači kontekst te odluke se mora gledati u onom vremenu kada je ona donijeta, dakle neposredno pred lokalne izbore 2017. I imate situaciju da je tada bila, ako se dobro sjećam, ispričavam se ako ću pogrešiti, zamišljena na razini 120 milijuna kuna, ja mislim, otprilike. Prva na pol godine je bila 20 milijuna, ja se sjećam, onda ali prva realna puna godina je bila na 120. 120. Dakle, u kontekst vremena u kojem je ona donijeta, ja sam tada i također bio zastupnik u Skupštini i nisam podržao niti tada tu odluku, niti bih ju danas podržao. Jedni od razloga su navedeni i ovo u odgovoru kolegice Sumpor. Dakle, puno racionalnije, da ne kažem pametnije, se takva jedna količina, velika količina naših novaca mogla upotrijebiti za puno kvalitetnije programe. Jedan od njih je naravno i ovoj vrtići za sve zapravo, da to je otprilike na razini 100 milijuna kuna koliko građani subvencioniraju onu cijenu vrtića što ne daje grad. Dakle, jedna od mjera bi tako. Znači, mjera koja je zapravo pridonjela tome da 4.500, otprilike od 4.500 korisnika, ja sam uvjeren da 2/3, ako ne i više, su zapravo, ili ajmo reći 50%, izašli sa tržišta rada radi te odluke. To je dugoročno jako loše. Dakle, lijepo je odgajati svoje dijete i biti s njim doma što je moguće dulje. To nitko ne spori. Ali vi zapravo dugoročno gledajući nanosite ogromnu štetu tim ljudima, jer nakon 8 ili 10 godina kako će se vratiti na posao? Na koji posao će se vratiti? Koje su njegove ili njezine kompetencije u međuvremenu? Razvijamo se, dakle, količina znanja se udvostručuje praktično u nezamislivo brzom roku. Dakle, nanosite dugoročno štetu samim tim ljudima koji su, hvale vrijedno, ostali sa svojom djecom, ali niste zapravo ništa postigli. Dakle, treba jako dobro. Ja sam, evo, jučer kada se pojavila ta informacija o tom dopisu gradske pročelnice za financije, to, ponavljam, nije prvi put, to je već druga godina za redom da se šalje takav jedan dopis koji je vrlo dramatičan, upozoravajući prema gradskim pročelnicima, a onda kad on izađe van, onda ga gradonačelnik zapravo banalizira i kaže o njemu da je to nešto uobičajeno, da ništa dramatično se ne događa i onda vidimo ovakve njegove izjave gdje zapravo ponovno su svi drugi krivi, najviše država, naravno, jer je to ona zla mačeha koja njemu, dobrom ocu, uzima novce. Dakle, to je nešto što nikako ne možemo prihvatiti. Ja sam jučer apelirao i apelirat ću u četvrtak na sjednici Skupštine gradonačelnika da, ako ništa drugo, barem malo zdravog razuma upotrijebi i da podhitno predloži gradskoj skupštini, svim političkim opcijama u skupštini, reviziju proračuna, odnosno, ja neću reći rebalans proračuna, nego reviziju svih aktivnosti i projekata koje su zamišljene u gradu Zagrebu, ne samo za 2020. nego u ovom proračunskom razdoblju 3 godine, kako se gleda proračun, da vidimo što je realno. Ne smijemo više, nitko nema pravo varati Zagrepčane, pričati im bajke da će nešto napraviti, a ne napravi se. Tu se jako dobro vidi to, a mislim, sve nas četvoro jako često znamo upozoravati, recimo, i za ovu kapitalnu gradnju, kao što je rekao kolega Ferdelji, objekata, to se zove društvene djelatnosti. Znači, to su oni objekti koji su najvažniji Zagrepčanima. Vrtići, škole, ambulante, domovi zdravlja, socijalne ustanove, ustanove kulture, sportski objekti. Mi ove godine imamo situaciju da smo se zajedno sa proračunom zadužili, ja mislim, na razini 350 milijuna kuna.
kredita za izgradnju objekata društvenih djelatnosti, dakle ovih najbitnijih. Niti jedne godine taj program nije ostvaren više od 70%. A šta je s onim ostatkom novaca? Zašto se projekti prebacuju iz godinu u godinu? Baš zato što se nerealno planiraju, što se obećavaju stvari koje se već unaprijed zna da se ne mogu financijski ostvariti kroz proračun. Gospodine Filipoviću, kako vi gledate na ovu mjeru roditelj-odgojitelj? Do sada, koliko sam vidio, nije ni baš neke demografske uspjehe pokazala, za sada barem. Znate što ću vam reći? Evo, vi ste rekli nije pokazala uspjehe. Mi to točno ne znamo jer nama nikada nije kao gradskim zastupnicima prezentirana analiza što smo točno dobili tom mjerom, a više puta su svi gradski zastupnici to tražili. Prema tome, to je preduvjet da bi mi mogli uopće zauzeti stav je li ta mjera dala učinke ili nije i što s njom treba raditi. Svi ste ovdje točno konstatirali da je trošak te mjere jako velik za zagrebački proračun. Prošla godina će završiti sa nekih 375 milijuna kuna, a ove godine je predviđeno 350 milijuna kuna za tu mjeru. S tim da kad se govori o toj mjeri, isto tako treba biti oprezan. Iz razloga što je demografija jedan od gorućih problema s kojima se mi susrećemo kao država i mislim da svi trebamo učiniti sve kako bi se demografski trendovi ne samo u gradu Zagrebu, nego u cijeloj našoj domovini popravili i uvijek to treba imati na umu. Ne treba uvijek gledati taj ekonomski efekt na proračun. Kolege su isto tako spomenule da je potrebno vidjeti koliko je recimo djece prestalo ići u vrtiće. Kako se to reflektiralo na one roditelje koji su odlučili koristiti tu mjeru roditelj-odgojitelj, koji su prestali raditi, koliko je se vratilo na tržište rada, koja je obrazovna struktura. Znači, to su sve informacije koje mi nemamo i koje bi morali imati kako bi se mogli odrediti što se tiče te mjere. Međutim, vidjeli smo sada da i gradske strukture promišljaju da se nešto vezano za tu mjeru promijeni jer je pušteno u javnu raspravu prijedlog promjene te mjere jer jednostavno je postala prevelika i postalo je preveliko opterećenje za gradski proračun. Međutim, kad promišljamo o nekakvim racionalizacijama u okviru proračuna grada Zagreba, ja ne bih nikada prvo upro prstom, da tako kažem, u mjeru roditelj-odgojitelj, postoji i drugi segmenti o kojima se mora razgovarati. A to je primjerice aktivacija gradske imovine. Naime, grad Zagreb na 36. prošle godine ima preko 5000 stanova i preko 2000 poslovnih prostora. Primjerice, u ovoj godini planirani prihod od iznajmljivanja stanova je 35 milijuna kuna. Kada izračunate koliko je to prosječno po stanu mjesečno, dobijete nekakav iznos oko 580 kuna, što je definitivno premalo. A sva ta imovina sa sobom naravno vuče i određene troškove. Imate troškove režija, vodne naknade i slično. Primjerice, u prvih 6 mjeseci prošle godine imali smo preko 50 milijuna nepotrebnih troškova koji se odnose na imovinu. Ured za imovinsko-pravne odnose izgubio je spor težak preko 20 milijuna kuna. Otpisano je preko 7 milijuna kuna potraživanja koja se odnose na najmove, jer je osoba koja je trebala platiti najam nestala ili je umrla i slično. 12 milijuna kuna su bili troškovi režija, 11 milijuna kuna vodne naknade i slično. Prema tome, evo, tu imate 50 milijuna kuna troškova koji nije trebalo biti da se odgovorno i racionalno upravljalo gradskom imovinom. Imate situaciju sa kamatama u gradu Zagrebu. Naime, robni krediti na 30. lipnja prošle godine, to su jedini podaci koje smo mi kao zastupnici dobili, koje imamo, su iznosili 615 milijuna kuna. Dva robna kredita imaju kamatnu stopu od 6,5%, a jedan 6,8%. Uvjetima nikad jeftinijeg financiranja, kada se Republika Hrvatska zadužuje uz negativne kamatne stope kao posljedica odgovornog vođenja javnih financija i kada je recimo Vlada Republike Hrvatske od početka ovog mandata snizila troškove kamata za 3 milijarde kuna, grad Zagreb mora učiniti isto. Znači, ti krediti s nepovoljnim kamatnim stopama se moraju podhitno refinancirati kako bi se napravile određene uštede. Prema tome, evo, to su recimo dva segmenta na kojima se može raditi, na kojima se već trebalo raditi i kako se može racionalnije zapravo upravljati
sredstvima koja se nalaze u proračunu grada Zagreba. Što se tiče programa kapitalnih investicija, to su kolege točno rekle, on u pravilu nikada taj plan ne bude realiziran na način kako je to zamišljeno. Međutim, treba isto tako istaknuti da se prave osnovne škole, da se ide u nadogradnju osnovnih škola u gradu Zagrebu. Prema tome nije to sve ni tako loše kao što se prezentira. Ima lijepih i dobrih primjera. Primjerice, prije 2 tjedna otvorena je osnovna škola Središće, nova osnovna škola. Prošli tjedan je krenulo sa rekonstrukcijom osnovne škole u Jelkovcu. Prema tome ima dobrih i lijepih stvari koje treba pohvaliti, a naravno voditi računa o svakoj kuni koja se može i uprihoditi, a i paziti na troškove. Da, upravo je u tome ovdje problem da li se dovoljno pazi na sve troškove, na svaku kunu. Gospodine Feredelji, kako je vaše mišljenje i što kažete na ovu izjavu gradonačelnika o GUP-u da će on s tim GUP-om, ako prođe, da će se tu već pokrit pola? To je besmislica. To je čak šteta komentirati. Rekao sam vam da to ne može uopće kratkoročno utjecati na nikakve uštede, a to je, barem po memorandumu, jedan posao koji bi Zagreb trebao vrlo skupo koštati i u kojem bi Zagreb u krajnjoj liniji za 1 000 000 kvadrata zemlje i infrastrukturu trebao dobiti gotovo bezvredne papire zajedničkog, dakle udjele zajedničkog poduzeća. Dakle, zašto bezvredne? Zato što su manjinski, ne osiguravaju upravljanje, zato što ne daju dobit dok se ne isplati zadnji kredit, dakle 30 godina, i zato što se ne mogu prodati bez prava prvokupa. Dakle, to su udjeli koji ne vrijede ništa. Ali sad pustimo Manhattan, nije on tema. Ne, na kraju krajeva taj memorandum je istekao, pa on više ne vrijedi, pa onda je to sve forbaje. Ja bih se sad osvrnuo samo malo na ovo izlaganje gospodina Filipovića. Prvo, meni se čini da kad se ide na hvatati uštede moguće, da nije bitno područje koje se hvata, nego se ide ABC metodom. Dakle, tamo gdje se najviše može uštediti, pa onda i tako dalje i tako dalje. Dakle, tamo gdje su najneracionalniji troškovi, tamo se treba prvo krenuti, dakle, bez obzira na koje područje ima. I slažem se s njim da ima i dobrih primjera. Samo u normalnom funkcioniranju poduzeća dobri primjeri ne bi smjeli biti iznimka, nego redovno stanje. Ne? Dakle, ovdje u Zagrebu, kod nas, oni su iznimka. Oni su, dakle, svi znamo da je to bilo planirano 10 osnovnih škola, novih osnovnih škola. To je lepo plan koji je donesen. Evo, vrijeme je prošlo. Ja ne znam, dvije su izgrađene, to znam, ali ne znam da li je još koja. Dakle, nije baš to tako kako smo planirali. U Zagrebu, koji ima 8,5 milijardi kuna proračun, koji ima 1,5 milijardi kuna prihoda od ustanova još, koji ima 3,5 milijarde kuna od holdinga prihoda, dakle, koji raspolaže sa 13,5 milijardi kuna godišnje, bi se jako puno moglo napraviti. Naravno, uz racionalno ponašanje s tim novcem, kojeg uopće ovdje nema. Kao što je gospodin Bandić rekao da je grad krava muzara, ne? Ja bi se možda i tu složio s tim, samo mislim da znamo ko je muze. Ne? Dakle, sigurno je ne muzu ni građani, niti skupština. Muze je izvršna vlast koju sav taj novac potroši. Ne. Gospođo Sumpor, što vi kažete na ovaj nalog koji će ići gradskim uredima i ostalima da se smanji, znači, potrošnja za 10%? I ono što je gospodin Feredelji istaknuo, ne možemo se onda ne pitati kako su mogli i do sada onda funkcionirati, to jest ako se već može tako nešto samo odjednom napraviti. Državni ured za reviziju svake godine napiše izvješće, daje naputke o postupanju. Do sada se ti naputci nisu uzimali za ozbiljno. Mi smo prošle godine raspravljali izvješće iz 2016. i 2017. da se nije postupalo po nekim
naredbama, odnosno naputcima, nisu bile naredbe. Međutim, od prošle godine posljedica nepoštivanja tih naputaka ima i konkretne posljedice. Tako da je i vjerojatno i ton pisma dobio drugačiji prizvuk i odluka da se mora uštediti sad proporcionalno, da svi moraju stegnuti remen, znamo to, taj izraz, je zapravo jedna krizna odluka. To znači kad vam je voda do grla i kad vi ne možete ništa drugo nego svima ravnomjerno reći sad stvarno ne možemo više trošiti, nemamo s čim pokriti te naše tekuće troškova, jer su plaće upitne. Zašto sutra sanitet ima najavljen štrajk? Što je sa drugim ustanovama? Ne znamo, čut ćemo uskoro. Sigurna sam da ćemo čuti jako brzo. Gospodine Stojak, kako vi na to gledate, na ovu ideju? Pa, nadovezao bi se i na riječi gospodina Feridelija oko ovih 10 škola koji je bio plan. Dakle, ja bih to još samo malo podsjetio i na današnjeg pročelnika i tadašnjeg pročelnika za obrazovanje. To nije bilo samo 10 škola, to je bio javno obznanjen plan za gradnju 10 vrtića, 10 škola i 10 sportskih dvorana. Dakle, takozvani 10 plus 10 plus 10. I to je bilo sjajno zamišljen program koji je trebao prema obećanju gradske uprave osigurati da 2018. godine nastava u Zagrebu bude u jednoj smjeni. Danas je 2020. Na žalost, na moju ogromnu žalost i na žalost većine Zagrepčana, to nije ostvareno i bojim se da neće tako skoro biti ovakvim načinom vođenja politike. Dakle, moramo svi jako dobro se konačno baciti u stranu ta nerealna obećanja koje se daju i biti vrlo ozbiljni u planiranju. Ono što sam na početku naglasio, problem zagrebačkog proračuna je neracionalno i nerazborito planiranje, jer se zato da bi se svidjeli određenim grupacijama, kako građana, tako i ostalima, gradska uprava svake godine predlaže mnoge projekte za koje nema jednostavno financijsko uporište u proračunu. Onda idu i zaduženja, ne samo kroz gradski proračun, nego i kroz Zagrebački holding. I onda na se polako se skupljaju problemi. Imamo problem. Recimo u Zagrebačkom holdingu, koji ćemo mi, Zagrebčani, jako brzo osjetiti, a to je čistoća. Dakle, to je nešto što će nas jako brzo osvijestiti koliko je skup ovaj sustav kojeg pokušava grad Zagreb uvesti. Izvješća financijska će nam biti dostupna tek kroz, ne znam, mjesec, dva otprilike, kako u izvršenju proračuna, tako u izvršenju poslovanja Zagrebačkog holdinga za prošlu godinu. Za čistoću se već pričalo u prijašnjim raspravama da će završiti godinu 2019. sa minimalno 40, ako ne i više miliona kuna minusa. Dakle, a to je komunalno poduzeće u sastavu holdinga koje Zagrepčanima treba pružati uslugu odvoza smeća sa kućnog praga po što je moguće nižoj cijeni. Što je moguće nižoj cijeni? Sa ovakvim poslovanjem, sa ovakvim gubicima, neracionalnostima u poslovanju koje se dešavaju, to nažalost neće biti moguće. I sada, kada mi pričamo o tome da milijarda kuna 2018-2019. Dubioze nas sada čekaju i da se već do 2022. planira vratiti pokriti onaj dug iz 2018. koji je iznosio gotovo 620-30 miliona kuna, što će se u proračunu zapravo tek dogoditi? Koji minusi će ostati nekome ko će voditi ovaj grad u perspektivi kogod to bio? Dakle, samo nikakvih razvojnih projekata, nažalost, neće moći biti, jer one neće financijski biti moguće praćene kroz proračun i kreditno zaduženje. Naravno da se projekti, kao što je recimo žičara, trebaju financirati kreditnim zaduženjima. Ali zašto, po Bogu, mi nismo iskoristili niti eura ili eurocenta iz europskih fondova za taj projekt, nego je sve palo na leđa Zagrepčana koji će platiti 537 milijuna kuna kredita. I samo ću vas podsjetiti, do prije niti 6 mjeseci nitko u gradskoj upravi uopće nije spominjao kredit za izgradnju žičare, nego se cijelo vrijeme govorilo da će se žičara isfinancirati proračunskim sredstvima, što isto bilo nerazborito, ali nema veze. Dakle, do prije 6 mjeseci nitko se nije usudio reći da će se dizati kredit. O europskim sredstvima smo samo sanjali, iako je gradska uprava govorila da će pokušati napraviti projekt tako da ga isfinancira iz EU sredstava, što smo već u startu znali da nije moguće, ne možete. Pred kraj projekta kojeg ste planirali ići nekoga tamo pitati u Europi, jel bi vi to nama isfinancirali? To se tak ne radi. E sad je problem u tome što će i kredit za žičaru, a bojim se da konačna cijena nije 537 milijuna kuna, nego puno veća, biti plaćen kreditnim zaduženjem ZET-a,
firme koja je zadužena da osigurava normalni javni prijevoz Zagrepčana, koja godišnje iz proračuna dobije između 500 i 600 milijuna kuna subvencija da bi uopće mogla normalno poslovati. Nažalost, bojim se sa financijskim stanjem ZET-a i svemu onome što on nosi sa sobom, da će neminovno mora doći do poskupljenja mnogih komunalnih usluga u Zagrebu da bi se uopće ovakve stvari mogli isfinancirati. Gospodine Filipoviću, vi ste... Ako se mogu nadovezati, pa ja nisam pretjerani proponent, da tako kažem, rješavanja nekakvih izazova, da kažemo svima ćemo smanjiti isto, svima ćemo smanjiti, evo kao što je gradonačelnik rekao, u prilogu 10%. Ja mislim da je potreban jedna promjena paradigme kada govorimo o upravljanju gradom, a tako isto naravno upravljanju proračunskim sredstvima. Što se događa kad vi svima skinete, smanjite recimo budžet za 10%. Vi ćete skinuti tu i velikom broju ljudi koji rade izvrsno, koji rade za pohvalu, ljude koje treba nagraditi, vi ćete njima skinuti 10%. I kakav će konačni efekt biti upravo? Znači, imat će negativne reperkusije na poslovanje, na motivaciju ljudi i slično. Prema tome, u gradu Zagrebu se mora promišljati o razvijanju, njegovanju kulture i izvrsnosti, što znači da moramo razmišljati o uvođenju nagrađivanja, da se oni koji rade najbolje, da ih se adekvatno nagradi. Na početku ovog skupštinskog mandata Klub Hrvatske demokratske zajednice se zalagao za uvođenje programa izvrsnosti grada Zagreba gdje bi se upravo nagrađivali oni najbolji. Tražili smo da se napravi jedna ozbiljna organizacijska analiza koja će utvrditi upravo tko su ti koji rade kako treba, kakva je složenost poslova, postoje li mjesta gdje se u tom segmentu mogu napraviti određene uštede i racionalizacije. Primjerice, kolega Ferdelj je spominjao zaposlenike u gradu Zagrebu. U proračunu grada Zagreba za 2020. godinu troškovi plaća predviđeni su u iznosu nešto većem od 1,9 milijardi kuna. Svake godine, krajem godine, imamo rebalans gdje se najveći dio sredstava opet usmjeri u plaće zaposlenika. Zadnji rebalansom u 12. mjesecu preko 120 milijuna kuna je otišlo u povećanje, povećanje plaća. Ne volim nikad prognozirati što će se dogoditi ove godine, međutim, vjerojatno će biti slična situacija i trošak plaća će preći preko 2 milijarde kuna, što je u ovom trenutku gotovo 1/4 proračuna. Prema tome, mi ne možemo se zalagati za rješenja, svima ćemo jednako skinuti ili svima ćemo jednako nešto povećati, nego moramo poticati izvrsnost, poticati one najbolje. Gospodine Ferdelji, mislite li da će se onda ovaj manjak odraziti na neke projekte u gradu? Siguran sam. Sigurno će se odraziti na projekte jer je to najlakše. Najlakše je, to se vrlo često događa, izmisliti imovinsko-pravni spor, napraviti zaostajanje zbog nekakve dokumentacije građevinske i tako dalje i onda se uštopa projekt. I jednostavno se ne troše novci, on se prolongira za neka bolja, buduća vremena koje u pravilu vrlo rijetko dođu. Ja vam mogu reći da je recimo zadnjih 15-ak godina bazen u zapadnom dijelu grada projekt koji se eto, nije realizirao niti na nivou dokumentacije, a stalno je bio u planu. Dom zdravlja u tom području pokriva u primarnoj zdravstvenoj zaštiti 28.000 pacijenata. A naselje, dakle Stenjevac, gradska četvrt, ima 70.000 stanovnika. Dakle, 32.000 stanovnika odlaze u druge ambulante, u druge gradske četvrti, jer jednostavno nema doma zdravlja. Naravno, on je u planu. On je i ove godine u planu. Ne? Ali takvi se projekti neće realizirati jer jednostavno za njih nema novaca. Gospodin Filipović je rekao dobro, dva jaka izvora koja bi se morala aktivirati i oni su ključ izlaska iz krize. Dakle, govorim sad o strani dotoka novca. Jedan su svakako evropska sredstva, dakle to je izuzetno važno, njih još ima, njih će tek biti, sad se tek novi program radi. I drugi važni dio je ta imovina grada, koja je ogromna, koja je uglavnom imobilizirana. Ne, ja ću vam samo reći da recimo Dubrovnik, kao najbolji primjer u Hrvatskoj, ima preko 50% svojih prihoda iz imovine grada.
Dakle, Zagreb ima puno veću imovinu od Dubrovnika, ali puno manje realizira sredstva. Na strani pak troškova je pitanje načina nagrađivanja jedno od ključnih pitanja efikasnosti poslovanja. I to pitanje se nikako da se načme u Zagrebu. Prvo treba vidjeti koliko mi imamo prezaposlenih. Ja nisam pri tome, znate, kad mi kažemo imamo jako puno uhljeba, imamo ljudi koji ništa ne rade i tako dalje, imamo mi jako puno ljudi koji odlično rade. Dakle, to treba početi razlikovati. Vi ne možete u istu kantu trpati i trule i zdrave jabuke. Ne, dok god to budete trpali, neće, budite sigurni, trule jabuke neće ozdraviti od zdravih, ali će zdrave otruliti isto, trulih. Gospodin Filipović, htjeli ste nešto još dodati? Htio sam se vratiti na ZET na početku emisije. Mislim da je kolega Ferdelj spomenuo ZET i kartu od 4 kune. Taj potez koji je bio predizborni imao je dalekosežne posljedice na prihode ZET-a, jer su prihodi kontinuirano padali. Što se dogodilo? Karta od 4 kune se počela jako prodavati, međutim sve druge karte su bile u padu. Prema tome, u prvih 6 mjeseci prošle godine pao je prihod od prodaje karata za 4,7 milijuna kuna. Znači, možemo govoriti o padu prihoda od 10 milijuna kuna na razini godine, i tako je već od uvođenja te karte. I onda se taj dio nadoknađuje kroz subvencije, a ti novci su se možda mogli usmjeriti u neke korisne i dobre projekte. Međutim, što se tiče ZET-a, treba istaknuti neke pozitivne stvari, a to je prvenstveno povlačenje sredstava Europske unije. Naime, na poticaj Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice 2017. godine ZET se prijavio na natječaj za nabavu autobusa, pa je nabavljeno 15 novih autobusa ukupne vrijednosti 42,5 milijuna kuna. Prošle godine je također nabavljeno 29 novih autobusa. Ukupan iznos je bio 55,8 milijuna kuna bespovratnih sredstava, a ZET će rekonstruirati više od 8 km tramvajske pruge, isto tako koristeći novce Europske unije. To će biti financirano sa 207 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Prema tome, to je smjer u kojem se definitivno mora ići. Istaknut ću primjerice da imamo 4 točke koje se odnose na EU sredstva na predstojećoj gradskoj skupštini, gdje će u grad Zagreb doći preko 60 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Primjerice, odnosi se i na, obuhvaća sigurnosni aspekt. Jedan projekt bavi se potresima mogućim u gradu Zagrebu, pa imamo rekonstrukciju jednog objekta u glazbeno učilište. Tu će biti preko 26 milijuna kuna, pa biciklistička staza i slično. A što se tiče upravljanja imovinom, nismo spomenuli kako su primjerice na prvih pola godine, prošle godine, troškovi koji se odnose na iznajmljivanje bili za 187 milijuna kuna veći u odnosu na ono što mi uprihodimo. Prema tome, to su ogromne rezerve koje se podhitno moraju početi koristiti na pravi način. Gospođo Sumpor, kako vi gledate na pitanje povlačenja sredstava iz europskih fondova? Je li Zagreb tu dovoljno aktivan? Koliko sam vidio, u globalu gledano da bi to trebalo biti bolje? Vidimo već na ovoj sjednici skupštine imamo 4 točke koje se odnose upravo na projekte koje će biti, prve 4 točke koje se odnose na projekte koje će biti financirani iz Europske unije. Tu stvarno ne možemo ništa drugo reći nego konačno je to krenulo. Tema za to je jedan strateški dokument koji treba grad izraditi zajedno sa jedinicama lokalne samouprave u okruženju za metropolitansko područje. Znači, to su u principu projekti koji trebaju doprinositi razvoju šireg prostora, znači i samog središta grada i svih onih građana koji koriste javne usluge zajedno u glavnom gradu, znači od sveučilišta, zdravstva, infrastrukture, prometne povezanosti. Tako da ovih 4 objekata, znači projekata koji su sada na sjednici, uglavnom su vezane za sam grad, ali isto tako imaju te šire regionalne učinke. I tu stvarno trebamo reći, konačno smo krenuli sa time i to doprinosi upravo razvojnom dijelu i funkcioniranja grada, i za to se trebamo zalagati. Htjela bi sad vezano za europske projekte to planiranje istaknuti da je cijeli taj proces izrade strateških dokumenata je bio potaknut našim ulaskom Republike Hrvatske u Europsku uniju, i
doprinosi zapravo jednoj novoj svijesti, novom pristupu promišljanja na koji način razmišljati o razvojnim projektima, o razvoju gradova, o upravljanju i onda normalno vezano s to konkretnim sredstvima koje su nam potrebne za provedbu tih projekata. Međutim, mi imamo kulturu obrnutog načina upravljanja i vođenja javnih politika. Krećemo od toga koliko imamo novaca na raspolaganju za tu godinu, malo se koškamo na kraju proračunske godine ko će koji udio proračuna dobiti za neke svoje ideje i onda ćemo vidjeti kroz sljedeću godinu da će se to realizirati ili ne. U ovom europskom pristupu je da gledamo prvo što nam treba, onda vidimo s čime ćemo to realizirati i onda izračunamo koliko nam novaca za to treba. I to su onda namjenska sredstva za tu svrhu i kad ta sredstva dobimo odobrena, onda točno te aktivnosti provodimo. Nema prenošenja projekata u naredne godine ili jednog dana kad dođe bolje vrijeme ili ljepše vrijeme da možemo realizirati, ne znam, izgradnju škola ili vrtića. Gospodine Stojak, vi ste se htjeli uključiti. Da, svakako. Mislim, europska sredstva, to je kao neka mantra, ali dakle, ona su direktno poboljšanje kvalitete naših života. Dakle, to je nešto što smo odavno, svako zdravorazumski je to shvatio, no ovo što je kolegica Sumbor rekla, kako se to planira, to je zapravo potpuna suprotnost do sada, do nedavno, i slažem se s kolegom Filipovićem da su pomaci napravljeni, kako se do nedavno razmišlja o našem gradu. Osobno sam iznimno ponosan i uopće se ne sramim to reći i objavio sam na društvenim mrežama i reći ću preko sutra na skupštini na ovaj projekt rekonstrukcije vojne bolnice u Vlaškoj. Bio sam na samom početku tih radova prije godinu i pol otprilike, nešto malo manje, kada je taj kompleks vojne bolnice nakon dugog niza godina lutanja šta će uopće s njim biti propalih projekata koje je imala gradska uprava, konačno se krenulo u prvoj fazi. Ova ulična zgrada se rekonstruira za potrebe glazbenog učilišta Eli Bašić, a još se projektira, zapravo priprema sve što je potrebno da se u čitavom kompleksu izgrade još dvije škole. Dakle, direktno ulaganje u odgojno-obrazovni sustav grada Zagreba nešto što ostaje naravno na uporabu našim klincima, učenicima, što ostaje svima nama. Takva sredstva treba upotrijebiti europska za sve ove projekte, odnosno prostore industrijske baštine grada Zagreba kojeg imamo u širem centru grada na mnogobrojnim lokacijama koji su izuzetno vrijedi i gdje europska sredstva, ja ću se sutra reći, samo čekaju kvalitetne projekte da budu financirani. No, pri tome ne smijemo zaboraviti da se europska sredstva zapravo moraju dobiti po vrlo jasno definiranim kriterijima. I tu je, ja mislim, jedan od ključnih problema grada Zagreba do sada bio što su ti kriteriji bili malo preteški, očito, za ovu gradsku upravu. No, nadajmo se boljem. Nadajmo se da će se razmišljati o tome da postoje europska sredstva za nešto što Zagreb do sada nije se usudio ući u to, a to je javni prijevoz, odnosno spajanje željeznice, gradske željeznice sa javnim prijevozom grada Zagreba, sa autobusima i tramvaja, da kolokvijalno to kažemo. Zagreb ima odličan željeznički prsten oko sebe. Odličan. Naravno da treba biti rekonstruiran. Naravno da to grad Zagreb ne može sam napraviti, mora raditi to u suradnji sa državom. Kao i pitanje nove zaobilaznice oko Zagreba. To se sve mora raditi u suradnji s državom. Ali moramo konačno krenuti sa planiranjem takvih stvari jer su one nužne da bi se Zagreb mogao uopće dalje razvijati. I na kraju nastavno novu priču oko ZET-a. Meni je drago da su kolege uspjeli i svojim aktivnostima i nekim podrškama koje su imali malo razmrdati ZET da krene u potragu za europskim sredstvima. No, činjenica je, i to nikako nije dobro, da u 19, sada već 20 godina, ZET nije napravio niti jednog metra, pazite, ne kilometra, nego niti jednog metra nove tramvajske pruge u Zagrebu. A ovih 20 godina koliko se grad razvio? Kolika naselja su se izgradila, nove stambene zone sa novim sadržajima i ljudi su zapravo ostali bez te usluge javnog prijevoza kvalitetnog. Dakle, puno tu prostora ostaje, jako puno posla je pred onima koji žele promišljati puno kvalitetniji Zagreb u budućnosti. Ne možemo ostati na ovim metrima, odnosno kilometrima tramvajskih pruga, na autobusima koji nisu najbolji, na tramvajima koji se ne održavaju dobro. Samo ću vam dati podatak da se 120 milijuna kuna na godišnjoj razini daje van ZET-a na održavanje tramvaja, autobusa. Pri tome u ZET-u imate više od 4000 zaposlenih ljudi. Mnogi od njih zapravo su verzirani za te posao, ne mogu ga raditi.
Gospodine Filipoviću, vi ste želili nešto. Kolega Stojak je jako korektno istaknuo da se nijedan ovaj veći europski projekt ne može raditi bez Vlade Republike Hrvatske. A ja sam htio skrenuti pozornost da je primjerice u razdoblju od 2016. do 2011. do 2016. godine u grad Zagreb ukupno ušlo 57,6 milijuna kuna sredstava koja, od svih sredstava koje su bila na raspolaganju gradu Zagrebu, govorimo o EU sredstvima. Postoji jedno istraživanje Instituta za javne financije koje je grad Zagreb u tom periodu svrstava na samo začelje svih gradova u Lijepoj našoj, a ja volim reći da se športskim rječnikom tada grad Zagreb nalazio pred ispadanjem iz lige koja se naziva povlačenje sredstava iz Europske unije. Prošle godine je bilo jedno natjecanje najuspješnijih gradova i grad Zagreb je bio u finalu, znači skoro smo dobili nagradu za najbolji grad što se tiče povlačenja EU sredstava, a ja se očekujem da ćemo to prvenstvo osvojiti ove godine. Što se tiče nekakvih projekata u najavi, očekuje se i nabavka novih tramvaja u iznosu od 60 milijuna eura, a opet se moram vratiti na Vladu Republike Hrvatske. Naime, na početku mandata premijera Plenkovića ugovorena sredstva su bila nekakvih 6%, a sada smo se približili iznosu od 90%. Prema tome i cijeli ovaj zaokret u gradu Zagrebu rezultat je sinergijskog djelovanja gradskog HDZ-a i Vlade Republike Hrvatske i tako ćemo nastaviti u razdoblju koje je ispred nas. Naletio sam na jedan zanimljiv naslov na jednom portalu prije nekoliko mjeseci objavljen, a tiče se adventskih kućica. Gospodine Ferdelji, a i pitanje za ostale. Znači, Split na 19 kućica zaradi oko 100.000 kuna više nego Zagreb, na njih čak 228. Treba li grad tu više novaca uprihoditi umjesto davati u preprodaju ili pod najam? Mislim, pitanje je toliko očiti odgovor da ja nemam tu puno šta za dodati. To je jedan posao koji ima dugačke repove, koji je na rubu ili preko ruba kriminala, koji je ne pogodovanje, nego besramno pogodovanje nekima i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je nešto što je opet iskorištavanje javnih površina u Zagrebu, dakle zagrebačke imovine, od čega Zagreb nema gotovo ništa, a oni koji su posrednici između krajnjih korisnika i Zagreba, ti uberu svo vrhnje. Dakle, to je način poslovanja grada Zagreba koji nije vezan samo za advent, ali je advent očit. Dakle, pročitali ste točne podatke. Dakle, Split nije ništa napravio nego javni natječaj. I direktno se plaćalo Splitu. A Zagreb je izabrao posrednike, pa smo vidjeli da su tu razno razni šoferi se uključili u to. Pa jako puno svakakvih likova koji su onda krajnjim korisnicima prodavali to po 50, 60 puta većim naknadama nego što su ih oni plaćali i tako dalje i tako dalje. Dakle, oporbene stranke su uputile u skupštinu jedan zahtjev da se to cijelo područje uredi, da se uredi vrlo jasno sa jasnim kriterijima kako natječe, kome natječe i tako dalje. Moram reći da je gradska uprava to prihvatila i da će, nadam se, do 6. mjeseca da ćemo imati propise koji će ovo ne više ni sivo, nego tamno sivo, ako ne i crno područje Zagreba, malo posvjetliti. Gospođo Sumpor, vaše razmišljenje o tome? Hvala i dobivam sad isto neke ideje kako zapravo, gdje su zapravo problemi. Mislim da se dio organizatora oko adventa bio koncentrirao na kvalitetu ponude. Znači na kulturni dio obilježja grada, kako prezentirati grad, kako privući turiste. I to je zaslužno zapravo i za taj
to povećanje postotno priljeva turista koje imamo svake godine i stvarno sve pohvale za taj dio. Međutim, ono što nedostaje je planski pristup tom procesu na koji način se upravlja cijelim tim događanjem. I tu je nedostaje, znači, jasni kriterije kako će se dodjeljivati te adventske kućice, koje koristi će građani imati od adventa. Jedno je nuditi turistima i gostima da dođu u grad. Ja ovaj advent nisam niti jednom odvela djecu u grad. To je za njih bilo prestresno, prevelika gužva, to su mala djeca, trebala bi stvarno pogoditi lijepi dan i određen termin tijekom dana da nije tolika gužva da ja mogu s malom djecom proći kroz to. Znači, stvarno je postalo čak i neugodno u smislu količine dolaska tih ljudi koji su vikendom ulazili u grad. Vezano za, htjela sam zapravo sad isto iskoristiti priliku i osvrnuti se na sljedeću godinu. 2021. godina će biti velika promjena za Republiku Hrvatsku u smislu programskog planiranja. Prema Zakonu o sustavu strateškog planiranja, svi korisnici državnog proračuna, znači svi gradovi, sve županije, ministarstva, morat će izrađivati programske dokumente koje će vrijediti za cijeli mandat te strukture vlasti koja preuzima odgovornost za upravljanje ili gradom, ili županijom, ili institucijom. I u tom programskom dokumentu će biti jasno navedeno koji su ciljevi te politike za koje se čelnici tih institucija zalažu, koje će mjere provoditi, koje aktivnosti, i te aktivnosti će biti jasno povezane sa proračunskim sredstvima i proračunskim planiranjem. Tako da ovo političko, ja bih rekla čak i naklapanje za vrijeme kampanja, napravit ćemo 100 različitih lijepih stvari za građane, samo nas izaberite, će se zapravo reflektirati u tim programskim dokumentima. 60 dana od završetka izbora, čelnici koji su izabrani morat će to pretočiti u programske dokumente i dokazati građanima da se to provodi. Nadamo se da će to, da, i uspjeti. I još jedna rečenica za kraj. Znači, sve mjere će se morati vrednovati tijekom provedbe i po završetku. I onda ćemo imati jasno uvide o to da li je bilo realno, nije bilo realno i koliko je to bilo zapravo dobro za građane ili ne. Sad je to prošla baba s kolačima. Mi smo, nažalost, evo došli do kraja emisije. Vrijeme nam je isteklo. Hvala vam puno na gostovanju. Vama, cijenjeni gledatelji, hvala na pozornosti. Vidimo se ponovno sutra u istom terminu kada je s vama kolegica Hana Tabaković.